Danas smo ovdje. Peti mjesec 2017. cijena 9,85 eura. Ovo je u 28 mjeseci rast od 20 puta. Ne 20%, nego 20 puta. Gledajte što se dešava. Cilj firme je imati 10 miliona vlasnika kojima i 1 milion firmi koji ga prihvaća kao vlasno sredstvo. I izaći na burzu, to je definirano, sad smo bili u Makao javno potvrđeno, u drugom kvartalu 2018 ide se van. Sa startom cijenom od 25 eura po kojim. I ovo će se sigurno dogoditi. Zašto? Zato što kompanija do ovdje kontrolira tečaj. I cilj firme je napraviti brand do ovog ovdje trenutka. Da svako ko pitate na cesti, kad danas pitate ne znam energetsko piće, šta vam prvo padne na pamet? Da pitate kad trebate poslati 100 dolara u Kanadu ili Australiju, kako ćete to napraviti? Da vam prvo padne na pamet van kojim, danas mu padne Western Union. Sa tim brendom izaš vani da je taj kojim upotrebljen. Što će se ovdje dogoditi? Pokazat će tržište. Gledajte sad ovo. Ako bude sve kako bi trebalo biti idealno, da ode kojim gore, da je velika potražnja, ponuda je limitirana jer nema dodatnog upumpavanja, što je logično? Cijena ide gore, ako ja moj Flowmaster, vi ga svi hoćete kupiti, mogu dobiti novac za koliko hoću. Ali ako ih imam 5, nikoga neće kupiti koliko vrijedi. HIP može otići od 50 do 100 eura, što se očekuje. Mene je zanimalo što ako ne bude tako. Šta ako sve bude kontra? Jer logično, ako se ja nešto kupio jeftino, imam ga priliku prodati skupo, da ljudi krenu to prodavati, jer bogati se preko noći. Da svi krenemo prodavati kojim, i da se desi da kojim padne, ne znam, na 5 eura. Što ja mislim da je gotovo nemoguće, ali danas ga trgovci prihvaćaju za 10 eura. Evo i u Hrvatskoj imate vile s bazenom apartmana i svašta nešto.